Hello, we are at the Eiffel Tower with Baka and Deda. Baba, šta misliš? Evo, ovo je doživljaj doći od tanke da vidimo Eiffelovu kulu. Ovo je nešto nedokazano koliko je lijepo. Hvala mojoj unuki što nas je ovdje dovela da ovo vidimo. Puno joj hvale, mi bez nje ovdje ne bi ništa znali. Također volim da se zahvalim mome sinu Zoranu i Smanju Indijani što su nas ovdje omogućili da dođemo i sa njihovim sredstvima. Puno hvala sinu i Smaju i ovo je uspomena da se ne zaboravi. Pozdrav, ovdje smo sa Bakom i Dedom. Reci mi Bako, kako ti se čini? Pa evo nas ovdje sa našom unukom Natalijom koja je nas dovela ovdje u Parizu i mi smo za to puno zahvalni. Ovaj je grad mnogo lijep, mnogo je veliki, nepregledan. Drago mi da sam i ovo doživjela, da vidim ovaj grad i ovu ljepotu u ovoj Evropskoj uniji. A ti, Deda? A ja sam produžio vizu da dođem na Eiffelovu kulu u Parizu. Ovo je lijepo mjesto, da sam mlađi pa da dođem često. Ako budem u ovoj moći, opet ću ovdje doći. Puno hvala svima i posebno se zahvaljujem mome sinu i mojoj snaji što su nam omogućili da mi ovdje dođemo i da ovo vidimo i mojoj unuki koja nas je pratila cijelo vrijeme. Pozdrav mojim unucima i mojoj ćerki Vesni i djeci i svima našima prijateljima. Pozdrav iz Pariza.